Lijepi pozdrav, dragi moji. Sada ću s vama podijeliti nekoliko jednostavnih načina koji će vam zaista pomoći da uljepšate i olakšate svoj život i život druge osobe. S obzirom na vaše brojne mailove i komentare, odlučila sam snimiti video na temu kako se nositi s teškim, pod navodnicima, teškim ljudima. Kako se nositi s teškim ljudima? Najviše ste mi pisali da vam nije toliko bitno kako se nositi s ljudima koje smatrate teškima što se tiče nekih poznanika, što se tiče nekih ljudi koje samo susrećete u prolazu, već kako se nositi s osobama koji su članovi vaše obitelji, prijatelji, možda životni partner, partnerica, koje smatrate teškima. Dakle, tema je kako se nositi s teškim ljudima. Najvažnija stvar u našim životima je, veliki, veliki pozdrav svima, hvala na srcima, da. Najvažnija stvar u životu, jedna od najvažnijih stvari u životu je razumijevanje. Razumijevanje. Zapamtite sada ovu rečenicu koju ću vam reći. Osoba koja se osjeća shvaćeno, se osjeća voljeno. I osoba koja se osjeća voljeno, se osjeća shvaćeno. Dakle, ako imate osobu koju smatrate teškom, budite svjesni zašto tu osobu smatrate teškom, po čemu je ona to teška. I zatim pokušajte tu osobu razumjeti, pokušajte razumjeti tu njenu težinu, zašto je takva kakva je. Što se događa točno u pozadini, iza scene, zašto je osoba takva? Dakle, važno je da razumijete tu osobu, jer kad razumijete tu osobu, onda ćete shvatiti. A kada shvatite osobu, kada se osoba osjeća shvaćeno, osjećat će se prihvaćeno i na taj način će se osjećati voljeno. I ona će biti otvorena da još bolje komunicira s vama, da izgradite još bolji odnos. Dakle, ključ je u tome da budete svjesni te osobe, zašto je smatrate teškom, da možda malo analizirate i definirate po čemu je ta vama osoba tako teška, da je pokušate razumjeti, da se stavite u njenu kožu, da razumijete što je ta sve osoba prošla u svom životu, zašto je danas takva kakva je, koja su njena uvjerenja, zašto se ponaša na određeni način. Dakle, to da je razumijete i da ta osoba se osjeća shvaćeno. Jer kada se osoba osjeća shvaćeno, osjeća se voljeno, prihvaćeno. A svi volimo da se osjećamo voljeno i da se osjećamo prihvaćeno, jer se tada otvaramo bilo kakvoj komunikaciji, naravno s voljenim ljudima. To je jako važno. Malo prije sam o tome govorila na Instagram stranici. Kako je važno da se ljudi osjećaju shvaćeno. Jako, jako važno. I još jedan stav koji je meni jako, jako puno pomogao i koji vjerujem da će isto i vama pomoći što se tiče bilo kakvog odnosa, bilo kakvih ljudi, prvenstveno ovih teških ljudi, je taj da svaku osobu doživite kao svog učitelja. Da svaku osobu doživite da vas nečemu uči. Dakle, ako imate tu tešku osobu u svom životu, samo se zapitajte što ta osoba mene uči? Što ja mogu naučiti od ove osobe? Što ja mogu naučiti od ove osobe? Ako s nekom osobom ste nestrpljivi, dakle, gubite strpljenje s nekom osobom koja je za vas naravno teška, onda budite svjesni, aha, ja sam jako nestrpljiva, osjećam se jako nestrpljivo kada sam s tom osobom, što me ta osoba uči? A, uči me da budem strpljiva. Uči me da budem strpljiva, dakle, bit ću još strpljivija. Razvijat ću svoje strpljenje koje je jako ključno u životu, strpljivo, strpljivost, strpljiv spašen. Isto tako ako vas neko živcira, shvatite zašto me ta osoba živcira, što izaziva u meni da se ja naživciram, onda shvatite, aha, ta osoba me živcira, što me zapravo uči ta osoba i taj odnos, uči me da više upravljam sa sobom, da budem svjesna sebe, svojih emocija i svoje reakcije, a ne da reagiram burno. Dakle, da se da pravi odgovor, a ne burna reakcija. Dakle, doživite te teške ljude i sve druge ljude kao svoje učitelje. Uvijek se zapitate što me ta osoba uči, što još mogu naučiti, kako mogu postati bolja osoba zahvaljujući drugim ljudima,
zahvaljujući tome kako se oni odnose prema meni. Jer ako nemate dovoljno poštovanja prema sebi, uvidjet ćete da ni drugi vas ne poštuju. Znači, reći, zašto me ova osoba ne poštuje? A, nemam ni ja dovoljno poštovanja prema sebi. Zašto me neka osoba žicira? Zato što možda žiciram sebe. Trebam se više opustiti i upravljati sa svojim emocijama. Meditirati, pročistiti svoj um. Upravljati sa sobom. Najvažnije je da upravljate sa sobom i da sve doživite kao priliku za rast. Dakle, još jednom ću ponoviti ovu jako važnu rečenicu, a to je da doživite sve druge ljude kao svoje učitelje i kao poziv za vaš osobni rast i da osoba koja se osjeća shvaćeno se osjeća voljeno. Zato pokušajte razumjeti tu drugu osobu koju smatrate teškom, pokušajte je razumjeti i kada razumijete i kada se ta osoba osjeća shvaćeno, onda će se osjećati prihvaćeno i voljeno. I tada odnosi postaju bolji, kvalitetniji, sretniji, uspješniji. Naravno, uvijek je to na vama da li nešto želite ili ne želite i isto tako da li ta druga osoba nešto želi ili ne želi. Ako neka osoba ne želi s vama imati kvalitetan odnos, sve u redu. Poželite joj sve najbolje. Ali ako vidite da osoba želi imati s vama kvalitetan odnos, onda radite na tom odnosu. Radite na tom odnosu jer stvar je, odnosi su dvosmjerni. Dvije osobe, dvosmjeran odnos, ne jednosmjeran odnos. Tako da zaista budite više svjesni sebe ovog sadašnjeg trenutka, budite svjesni kako se osjećate, te budite svjesni svoje reakcije na neku osobu. Dakle, ako vas neko nažicira, ako vas neko nervozi, ako se zbog nekog osjećate loše ili ako ste jako nestrpljivi zbog nekoga. Samo se zapitajte što me ta osoba uči, što me ta osoba uči i onda otkrijte čemu vas ta osoba uči. Budite svjesni da je to vaš poziv za rast, da se još više usavršavate, radite na sebi i u biti ono najvažnije je da upravljate sa svojim unutarnjim svijetom. Da upravljate sa svojim unutarnjim svijetom. Hvala nas, biti u skladu sa sobom, biti u ravnoteži, balans. Hvala Nikolina, balans, harmonija. I zato meditirajte, svaki dan meditirajte, pročišćavajte svoj um, umirite se i budite zahvalni, budite zahvalni. Kao što sam rekla, dakle, ta teška osoba, ljudi koji su pozitivni, s kojima, pored kojih se osjećamo ugodno, s kojima nam je lijepo, su super i mi smo sretni kada smo s njima, ali upravo ove teške osobe nam pomažu da još više rastemo, da još više naučimo sebi o životu i o toj drugoj osobi. I tek kada počnete razumjeti drugu osobu, sve se mijenja. Sve se mijenja. Onda ćete vidjeti čak i neke osobe koje ste doživjeli kao neprijateljima i onda ih pokušate razumjeti, ući u njihove cipele, u njihovu kožu, shvatite, a zato je to takva, zato je takva osoba, zato tako reagira. Hajde, idem je još bolje razumjeti. Da se osjeća shvaćeno i onda će se osjećati voljeno i prihvaćeno. I onda se sve mijenja. Razumijevanje, prihvaćanje, ljubav. I naravno svjesnost sadašnjeg trenutka. Mindfulness. Pa da, želim vam divan dan. Podijelite ovaj video naravno s drugima i mi se vidimo u jednom od idućih videa. Evo, veliki pozdrav s Tajlanda.